Dakle, nikakav zaokret. Ja sam u prvoj izjavi za vas medije, dakle, rekao da s obzirom da ove godine idemo u izmjene zakona o socijalnoj skrbi, da ćemo taj članak o uknjižbi tražbine na sve nekretnine temeljito preispitati. Jučer nakon parlamentarne većine, dakle, jednoglasno je donesen stav da u izmjenama i dopunama zakona o socijalnoj skrbi bit će jasno propisano, i to sam rekao jučer, dakle, minimalno, nema zabilježbe na prvu nekretninu, odnosno nekretninu koju su korisnici koristili kao mjesto stanovanja. I nema razloga za prigovor vremena? Nema, to sam također, dakle, jučer vrlo jasno i eksplicitno rekao, s obzirom da procedura niti je jednostavna, niti kratko traje, naputak svim, dakle, našim socijalnim djelatnicima da dok je ovaj zakon na snazi, dakle, da ne poduzimaju radnje koje bi, dakle, zapravo pokrenule naplatu tražbine Republike Hrvatske.